Evo, ja ću reći svoje viđenje stvari. Dakle, ovo jest vrlo važno pitanje i komplicirano pitanje. Nije sve u politici uvijek crno-bijelo, ali ću reći iz ovog iskustva mogu istaknuti da Domovinski pokret funkcionira kao demokratski klub. Može svaku slobodi reći što misli i zbog čega misli i obrazložiti stav. Mi smo imali konzultacije i za mene su na kraju prevagnuli argumenti da Hrvatska mora u ovom pitanju biti oprezna i prvo počistiti u vlastitom dvorištu. Dakle, pad MIG-a i to što je nedavno jedna mala beba umrla u kontejneru na Banovini upućuju da ova vlada ne vodi dovoljno računa o vlastitim građanima. Mi smo ovdje prije svega da služimo hrvatskim biračima, hrvatskom narodu i da rješavamo naše probleme. Jedino tako možemo eventualno pomoći drugima. Prema tome, to je nacionalni interes. Vlada Andreja Plenkovića je nametnula ovo pitanje kao prioritetno pitanje i mislim da treba i trebaju gledatelji znati da dok se ova dvojica ne izglade svoje odnose i nisu do dan danas u stanju sjesti za istim stolom, a Ustav jasno određuje ovlasti, mislim da ćemo biti svi taoci njihovog odnosa, što je neprihvatljivo. Neprihvatljivo. Dakle, ili će se oni sami odstupiti ili ćemo mijenjati Ustav, jer ovako teško može stvari ići dalje.